Večeras u Dnevniku donosimo. Novi zeleni digitalni vrtić bit će izgrađen u Luščiću na prostoru bivše vojarne. Dodjela nagrada i priznanja Karlovačke športske zajednice u petak u Zorin domu na Tren TV u prijenos uživo od 19 sati. Na Borlinu zimska malonogometna liga u organizaciji Nogometnog saveza Karlovačke županije. Poštovani gledatelji, dobro vam večer. U Zavod za hitnu medicinu Karlovačke županije krajem 12. mjeseca stigla su dva nova vozila hitne medicinske pomoći, a jučer je izvršena njihova primopredaja. Namijenjena su izvanbolničkoj hitnoj medicinskoj službi i služit će za maksimalno skraćivanje vremena od nastanka hitnog stanja do početka postupka završnog liječenja. Mi smo izrazito zadovoljni da smo dva vozila za hitne medicinske intervencije krajem 12. mjeseca doveli u svoje dvorište. Cijena vozila je, ja ću još govoriti u kunama, zato što je javna nabava bila provedena u kunama, je 1.488.150 kuna sa PDV-om. Od toga je Karlovačka županija dala kroz decentralizirana sredstva 1.314.250 kuna, a mi smo vlastitim sredstvima Zavoda za hitnu medicinu Karlovačke županije sudjelovali sa 173.900 Upravni odjel za gradnju i zaštitu okoliša grada Karlovca održao je konferenciju za medije na kojoj je pročelnica Ana Hranilović-Trubić izložila presjek najvažnijih projekata iz prošle i najavila projekte za ovu godinu. Evo, ja ću vam predstaviti sve aktivnosti i projekte koji su unutar upravnog odjela za gradnju i zaštitu okoliša predviđeni za 2023. godinu. Iznos svih tih aktivnosti i radova iznosi 29 miliona eura. I proračun ovog upravnog odjela nikad nije bio ni približno toliki, što znači da ćemo ove godine imati najveći broj otvorenih gradilišta i radova u našem gradu. Novi zeleni digitalni vrtić, kakvih još nema u gradu, bit će izgrađen u Luščiću na prostoru bivše vojarne. U njemu će biti 5 jasličkih i 5 vrtićkih skupina. Imaće likovnu i glazbenu učionicu, kuhinju, prostor za administrativno osoblje, dječje igralište, parkiralište uz vrtić. Na prostoru nekadašnje vojarne Luščić, nakon što su uklonjeni ruševni objekti u vlasništvu grada, bit će uklonjeni oni u vlasništvu Republike Hrvatske, što je preduvjet za izgradnju na tom prostoru. A upravo vrtić bi trebao biti prvi novi objekt koji će tamo biti izgrađen. Što se tiče dječjeg vrtića Luščić, prvo ove godine nastavljamo sa uklanjanjem ruševnih objekata na području bivše vojarne u Luščiću, koji su preduvjeti da bi mogli ići u izgradnju novog dječjeg vrtića. Do sada je grad Karlovac uklonio sve postojeće objekte koji se nalaze u njegovom vlasništvu, a ostalo nam je za ovu godinu ukloniti objekte koji su u vlasništvu države. U njemu će biti 5 jasličkih i 5 vrtićkih skupina. Imat će likovnu i glazbenu učionicu, kuhinju, prostor za administrativno osoblje, dječje igralište, parkiralište uz vrtić. Biti će to vrtić koji će imati 10 odgojno-obrazovnih skupina, 5 jasličkih i 5 vrtićkih. Izgradit ćemo i sami objekt koji će imati likovnu i glazbenu radionicu, učionicu, unutar samog vrtića biti će i kuhinja, prostori za administrativno osoblje. Biće to novi zeleni digitalni vrtić kakvih još nema u gradu. Ono što je novina, taj vrtić biti će novi zeleni digitalni vrtić kakvih nema do sada u gradu Karlovcu. Svu oborinsku vodu skupljat ćemo na krovu i ona će se koristiti kao tehnološka voda. Na krovu će biti postavljena sunčana elektrana koja će proizvoditi električnu energiju za potrebe samoga vrtića. Vjerujemo da će sva buduća izgradnja javne namjene biti na tragu digitalizacije i samoodrživosti.
Karlovački dječji vrtići i škole, njih 13, najkasnije do kraja rujna imat će na krovovima ugrađene fotonaponske ćelije i proizvoditi električnu energiju za svoje potrebe. Time će se stvoriti velike uštede na energiji i novcu. Dio je to projekta Solarika, solarizacija ustanova grada Karlovca koji obuhvaća postavljanje 14 fotonaponskih elektrana na krovove javnih zgrada, većinom energetski obnovljenih objekata. Ono što uvijek možemo reći, želja nam je cijelo vrijeme da i ovim putem pokažemo opredijeljenost grada Karlovca, da nastavimo sa politikom povećanja korištenja geotermalnih ili bolje rečeno povećanje energetske učinkovitosti, poticanje održivog razvoja i znači povećanje samoodrživosti u smislu energetike. Možda samo cilj projekta Solarike je povećanje korištenja obnovljivih izvora energije u javnim ustanovama kojima je osnivač grad Karlovac. Projektom će biti napravljene sunčane elektrane ukupne snage 0,45 MW kako bi bilo povećano korištenje obnovljivih izvora energije. Ovim projektom je obuhvaćeno znači 14 objekata, 14 javnih zgrada. U ovom postupku nabave dobili smo ponude i sklopili ugovore za 13. Još nam je ostala jedna ustanova koju smo ponovili postupak nabave. Inače dobavljač ili ponuditelj s kojim smo sklopili ugovore je Solaris Pons iz Osijeka. A inače ovim projektom ili ovim ugovorima obuhvaćeno je 7 objekata dječjih vrtića, znači dječji vrtić Karlovac i dječji vrtić 4 Rijeke i 6 objekata osnovnih škola. Ovim projektom znači mi ćemo na neki način povećati njihovu energetsku neovisnost sukladno raspoloživom prostoru na krovovima. Solariku financiraju razvijene europske države, a sve u cilju zelene i pametne politike i zaštite okoliša. Financira Island, Liechtenstein i Norveška putom bespovratnih sredstava IGP-a za razdoblje 2014-2021. godine u okviru provedbe projekta energija, programa ostvari energije i klimatske promjene. Nositelj projekta je grad Karlovac, a partner na projektu je Energy Farm International Foundation, EFIF, iz Norveške. Ukupna vrijednost projekta je 447.437,86 €, a dok je udio bespovratnih sredstava 85%. Ima još vrijednost znači projekta, potpisanih ugovora je 289.999,33 €, što nam je u principu negdje u okviru planiranog budžeta. I možda samo za kraj reći da se projekt solarizacije ustanova grada Karlovca provodi pod motom Zajedno za zelenu, konkurentnu i uključivu Europu. Projekt Solarika traje 18 mjeseci, a planirano je da do kraja rujna karlovačke škole i vrtići proizvode svoju energiju. Gradsko društvo Crvenog križa Karlovac organizira u siječnju 4 akcije dobrovoljnog darivanja krvi. Prva je na rasporedu bila danas prije podne u policijskoj upravi Karlovačkoj. Druga je sutra u vojarni HV-a Kamensko 13 do 16 sati. Treća je u četvrtak od 12 do 18 u prostoru Crvenog križa Karlovac u Smiči Klasovoj 25, kao i četvrta u petak od 9 do 15 sati. Trenutno nedostaju krvne grupe A+, A-, 0+, 0-, AB-, AB+ i B-. AB+ trenutno ima dovoljno. Lag Valis Kolapis, udruga za djecu s teškoćama u razvoju Zvončići i lider mreža Hrvatske, od kolovoza 2022. godine provode jednogodišnji SF projekt u vrijednosti većoj od 59.500 €. Projekt je koncentriran na jačanje kapaciteta ruralnih organizacija civilnog društva u post-covid vremenima. Udruženje Lag Valis Kolapis, udruga Zvončići i lider mreža Hrvatske provedbom novog projekta nastavljaju dobru praksu jačanja kapaciteta ruralnih organizacija civilnog društva. U sklopu projekta vrijedno gotovo 60.000 € najavljena je konferencija, a nešto više o projektu i projektnim aktivnostima rekla nam je Petra Koški-Foršik iz Laga, udruženja koje je ujedno i nositelj projekta. Cilj je u principu jačanje kapaciteta ruralnih organizacija civilnog društva, specifično iz Karlovačke županije i Vukovarsko-srijemske, da bi te organizacije bile onda u mogućnosti provoditi aktivnosti svoje koje su prilagođene potrebama zajednice kroz provedbu edukacija i prilagodbu online poslovanja, dakle utjecaj u biti na ujednačen razvoj civilnog društva u Hrvatskoj.
U sklopu projekta bit će održana dva seta edukacije, od kojih je jedan održan u prosincu prošle godine u Ozlju, dok će sljedeće edukacije biti održane na području Vukovarsko-srijemske županije početkom ožujka. Udruge civilnog društva koje sudjeluju u projektu ujedno će uspostaviti platformu za zajednički rad. To će biti nekakva, recimo, svojevrsna interna društvena mreža za organizacije civilnog društva gdje će oni moći razmjenjivati iskustva, informacije, radne materijale itd. Udruga Zvončići kao projektni partner zadužena je za provedbu zagovaračkih konferencija, od kojih će se prva održati u siječnju. Elena Cvitković rekla je nešto više o zagovaračkom angažmanu udruge te najavila konferenciju koja će se održati krajem siječnja. Konferencija će se, evo, prva održati 27.1. Biće na online Zoom platformi, te zapravo sama tema su modeli zagovaranja potreba ranjivih skupina. Na taj način ćemo zapravo obuhvatiti saveze i udruge koje se bave ranjivim skupinama, obzirom da je naša domena zapravo djeca sa teškoćama u razvoju, to će primarno biti, znači, udruge koje se bave sličnim profesijama. I ovim putem pozivamo zapravo sve udruge kojima bi takva konferencija i takva znanja koristile, pa onda, evo, trenutno odaziv ne znamo, ali vjerujemo da s obzirom da će se raditi i na komunikacijskim vještinama i na modelima zagovaranja, da će odaziv biti velik. Sljedeća zagovaračka konferencija planirana je za proljeće ove godine. Kud Lipovac osnovan je prije 37 godina sa ciljem čuvanja i njegovanja kulturne baštine generalskog stola, ali i drugih područja Republike Hrvatske. Trenutno broji oko 30 članova u folklornoj sekciji odraslih, dječjoj folklornoj sekciji i tamburaškom sastavu, a bavi se izvornim i koreografiranim folklorom. Vrijedni folkloraši održali su svoj novogodišnji koncert Dobar večer, dobri ljudi u suradnji s tamošnjim DVD-om i općinom. Obuhvatit ćemo jedan dio Republike Hrvatske s kratkim segmentima pjesama i plesova. Jedino što nismo bili trenutno u mogućnosti nabaviti adekvatne nošnje za pojedina područja, pa će jedan dio biti odrađivan u našim narodnim nošnjama. Nadam se da na to niko neće zamjeriti. Inače, nemamo taj običaj. Uvijek ako radimo neko drugo područje, onda smo i u nošnjama koje odgovaraju tom području. Jubilarna 60. dodjela nagrada i priznanja Karlovačke športske zajednice održat će se 20. siječnja u Zorindomu. Cijeli prijenos moći ćete pratiti uživo na Tren TV-u od 19 sati. Tradicionalna dodjela nagrada Karlovačke športske zajednice održat će se i ove godine, samo u nešto svečanijem tonu povodom jubilarne 60. obljetnice postojanja zajednice. Već tradicionalno bit će podijeljene nagrade za najbolju ekipu, mušku i žensku, najveću športsku nadu, najboljeg trenera, najboljeg športaša i športašicu i nagradu za životno djelo. Važno je odati priznanje športašima da se njihov trud isplati i da ga sugrađani cijene, jer športski uspjesi su odličan promicatelj grada. Pa ako gledamo protekle 2-3 godine koje su bile opterećene koronom, zasigurno da će ova biti posjećenija i nadamo se i svečanija, jer nemamo više onih limita koji su bili prije. Ove godine dodjela nagrada će biti po novom pravilniku kojeg smo usvojili prošle godine, tako da će ona biti nešto drugačija u odnosu na ranija vremenska razdoblja. A s obzirom da je 60. obljetnica u pitanju, želja nam je bila da to bude svečanije i da to bude i posjećenije. Športska zajednica sufinancira brojne manifestacije kojih će prema najavama biti znatno više naspram prošle godine. U početku te godine još smo osjećali velike posljedice korone i nemogućnosti treniranja i određenih realizacija kako natjecateljskih tako i ostalih u smislu broja okupljenih, a nažalost početkom godine je krenuo i nesretni rat u Ukrajini agresijom Rusije na Ukrajinu, što se rezultiralo kasnije na brojne poteškoće u cijelom svijetu, a ponajviše se to manifestiralo kroz povećanje cijena, raznih cijena, a ponajprije energenata, što je kod velikog broja naših članica, kojih imamo 132 koje su udružene u Karlovačku športsku zajednicu, donijelo nove troškove koji nisu bili predvidljivi krajem 2021. godine kad smo radili planove za 2022. godinu.
Mladih nada ima u svim športovima, no ipak trenutačno odbojka iskače jer je na jednom zavidnom nivou i vjerujemo da će se uzlet nastaviti. Otvorila su se sva borilišta, krenuli smo u pune pogone. To se vidi ne samo po priljevu djece u sport ili oni koji se uključuju sad neke organiziranu tjelovježbu, nego i po samim manifestacijama koje su se održale u 2022. godinu i nove najave za 2020, zapravo za ovu godinu 2023. Znatno su se povećali broj manifestacija koje će se održati ove godine. Kvaliteta športa se u zadnjih nekoliko godina ustabilila, manje je oscilacija na gore, a za veće uspjehe potrebna je veća financijska podloga na čemu zajednica neumorno radi. Gradsko kazalište Zoren Dom, gdje će biti proglašenje, ograničeno je kapacitetom. Da bi svi zainteresirani mogli ispratiti događaj, za to se pobrinula Trend televizija koja će prenositi live prijenos 20. siječnja s početkom u 19 sati. Na Borlinu se odvija zimska malonogometna liga u organizaciji Nogometnog saveza Karlovačke županije. Oko 90 klubova aktivno je u sportskoj dvorani FIK, čime je ostvaren najbolji odaziv u posljednjih nekoliko godina. Vikendom se odigra oko 40 utakmica, a u nedjelju su svoju završnicu imali kadeti i juniori. Nogometni savez Karlovačke županije već tradicionalno provodi zimsku malonogometnu ligu, a ovo je njeno drugo izdanje u kojem su obuhvaćene baš sve selekcije mladeži, od predškolske dobi do juniora. Ista se odvija u sportskoj dvorani FIK na Borlinu. Sve je krenulo u 11. mjesecu, danas su završili juniori i kadeti. Što vas još očekuje? Danas smo završili sa kadetima i juniorima, njihov smo raspored nešto ubrzali, jer oni ranije počinju sa nastavljanjem prvenstva u svom proljetnom dijelu, tako da smo okupili 8 ekipa u uzrastu kadeta i juniora. Danas smo odigrali polufinale i finale u oba dvije kategorije, nagradili najuspješnije. Sad nas još očekuju završnice u svim ostalim uzrastima, znači pioniri, mlađi pioniri, Limači, Karlići i Minići. Planiramo sve lige završiti sa krajem veljače. Je li teško bilo provesti organizaciju cjelokupne lige? Pa s obzirom da je ove godine najveći broj ekipa uopće od kad se liga održava, znači ukupno je 90 ekipa u natjecanju. Naravno da organizacijski dio ima određene zahtjeve, ali u suradnji sa ljudima ovdje koji pomažu, asistiraju i naravno u komunikaciji sa klubovima vrlo dobro se sve provodi i natjecanje ide prema planu. Gates dodaje da se ova liga u posljednjih nekoliko godina pokazala kao odlično sredstvo za popunjavanje zimske pauze, s obzirom da je mnogim klubovima teško dobiti vlastite termine u dvoranama za održavanje treninga. Na ovaj način mladež ostane u kondiciji tijekom zime i bude spremna za nastavak proljetnog dijela prvenstva. S obzirom da je najveći broj ekipa, vjerujem da ste i zadovoljni sa odazivom. Jesmo, zapravo je odaziv ekipa iznad neke moje procjene i očekivanja, jako smo zadovoljni. Naravno, neke ekipe koje su nešto udaljenije nemaju mogućnost dolazi pa se nisu ni prijavile, ali sve ekipe koje tu gravitiraju u gradu, čak iz nekih daljih mjesta, na primjer Slunj ili Rakovica, Ogulin, oni su isto tu sa većim brojem momčadi, natječu se redovno, izlazimo im u susret što se tiče rasporeda i za sad smo vrlo zadovoljni. Koliko u prosjeku se odigra utakmica vikendom? Vikendom odigramo 40 utakmica, a nekakva procjena je da ćemo do kraja lige odigrati čak 700 malonogometnih utakmica. U polufinalu kadeta Karlovac 1 pobjedio je Mostanje rezultatom 1-0, a Karlovac 2 s istim je rezultatom upisao pobjedu protiv Ilovca. U borbi za treće mjesto Ilovac je bio bolji od Mostanje rezultatom 3-1. Finale su igrali Karlovac 1 i Karlovac 2. Nakon isteka posljednje minute rezultat je bio 1-1. Uslijedilo je izvođenje sedmeraca u kojem je Karlovac 1 slavio rezultatom 3-2 i osvojio prvo mjesto. U prvom polufinalnom susretu kod juniora Karlovac 2 s visokih 7-1 svladao je momčad vatrogasca, dok su u drugom polufinalnom susretu presudili sedmerci, a susreli su se Karlovac 1 i Mostanje. Nakon regularnih 1-1, kao bolji izvođač udaraca s bijele točke pokazao se Karlovac 1 rezultatom 4-3. U utakmici za treće mjesto vatrogasac je pobjedio momčad Mostanje rezultatom 2-1. Karlovac 1 i Karlovac 2 susreli su se u finalu u kojem je bolja bila prva momčad i osvojila prvo mjesto kod juniora rezultatom 3-1. Marko Kusanić, junior iz NK Karlovac 1919. Pa ovdje je brže, manje teren, sve brže se treba i razmišljati i igrati, dok na velikom svima i malo vremena i tako. Ali dobro dođe kao priprema za veliki nogomet. Da, naravno, tu kad su blagdani onda je pauza pa onda se tu još malo odigra pa ostanem u formi i tako. Ipak je li bilo naporno sve ove dane? Ne, nije bilo tako.
Kako bi opisao cjelokupnu organizaciju? Pa, savršeno organiziran turnir, ja bih rekao. Okupili smo par klubova iz županije i želimo da se to nastavi iz godine u godinu i radit ćemo se odazvati ponovno. Je li ti draži mali ili veliki nogomet? Pa, treniram veliki nogomet, tako da veliki nogomet, ali rado odigram i u dvorani. Je li ti bilo naporno sve ove mjesece? Pa nije, sad smo se malo odmorili preko ovih praznika, sad se vraćamo nazad klubskim obavezama. Nagrađeni su i uspješni pojedinci. U All-Star tima kadeta uvršteni su Matija Car, Bruno Novosel, Gabriel Štefanac i Borna Cindrić iz Karovca 1919, te Luka Stošić i Dario Ban iz Ilovca. U All-Star timu kod juniora svoje su pozicije pronašli Sven Brkić, Roko Laskač, Antonio Stavljanić i Nino Andrić iz Karovca 1919, te Roko Knez i Tin Brezović iz Vatrogasca. Otvoreno je prvenstvo Hrvatske u hokeju na ledu za žene. Predstavnice Inline Hokej kluba Karlovac ovog su vikenda odigrale dvije utakmice s Inline Hokej klubom Siscija na gradskom klizalištu Sokolski dom u Karlovcu. U prvoj utakmici slavile su gošće rezultatom 0-6. Nedostatak treninga na ledu ipak je odlučio pobjednika u obje utakmice. Ekipa Siscije iskoristila je priliku i u prvom susretu pobijedila Karlovčanke rezultatom 0-6, a u drugom su ponovno pobijedile 1-9. Večeras imate novi pokušaj s obzirom da ste jučer izgubili 6-0. Smatraš li da možete danas odigrati bolju utakmicu? Pa sigurno možemo odigrati bolje i mislim da ćemo bolje odigrati jer jučer nismo bili baš spremni, a danas smo u višem sastavu i spremni smo ostvariti bolji rezultat. Smatraš li da su uvjeti ok? Pa sa ledom baš i ne, jer loše je vrijeme i sada, kako i vidite, led je loš. Što vam je trener rekao? Pa rekao je da damo sve od sebe i da se potrudimo. Rukometni klub Dubovac Gaza svake godine dolazi na vojno groblje zapaliti svijeću pokojnom suigraču Nebojši Parežaninu Prži, koji se početkom Domovinskog rata uključio u vojsku i poginuo na ratištu. Iz kluba su najavili 30. memorijalni turnir njemu u spomen, a uključuje razne rukometne klubove. Održat će se u subotu 28. siječnja u školskoj sportskoj dvorani Mladost. Također, između utakmica održat će se revijalna utakmica u kojoj će igrati veterani rukometnih klubova. Ovaj turnir koji mi memorijalno održavamo, u njegov spomen, dakle nije turnir samo za Nebojšu kao sportaša i rukometaša. To je turnir kojim obilježavamo zapravo spomen na sve sportaše koji su ujedno bili hrvatski dragovoljci. Mnogi od njih su se uključili u Domovinski rat, mnogi, a nažalost mnogi su i poginuli. Zato je Nebojša na neki način simbol svih tih sportaša koji su se nesebično uključili u Domovinski rat. Ove godine je 30. jubilarni turnir, međunarodni. Dolazi nam ekipa iz Črnomlja, igra Karlovac, KTC i naš domaći rukometni klub Dubovac Gaza. Promjenjivo oblačno s povremenom kišom, uglavnom na Jadranu i uz njega gdje će biti obilnija i praćena grmljavinom. U gorskom će područjima biti susnježice i snijega, osobito u višem gorju. Umjeren na Jadranu i u gorju pak jugozapadni i južni vjetar popodne će postupno slabjeti. Najniža jutarnja temperatura od 2 do 7, u gorskom kotaru ponegdje niža, a na Jadranu od 7 do 12 stupnjeva. Najviša dnevna temperatura uglavnom od 11 do 16 stupnjeva, u gorju niža. Vozit će se po mokrim i skliskim kolnicima u cijeloj zemlji, osobito u priobalju. Zbog snijega su moguće zabrane za kamione s prikolicama i tegljače s poluprikolicama na pojedinim cestama u Gorskom kotaru. Povremene zastoje očekujemo na dionicama cesta gdje traju radovi te na gradskim prometnicama. Vozače upozoravamo da prilagode brzinu i način vožnje uvjetima na cestama te na put ne kreću bez zimske opreme. Pojačan promet teretnih vozila očekuje se i na pojedinim graničnim prijelazima s Bosnom i Hercegovinom i Srbijom, a kraći zastoj na cestama gdje traju radovi, poručuju iz HAK-a.
Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti i doviđenja.